Panoranska vožnja žičarom će biti svakim danom, znači radnim danom i vikendom. U Crnoj Gori održavaju se svjetske igre zdravstvenih radnika. Okupile su ljude iz 44 zemlje širom svijeta, oko 1500 učesnika. Tako da je nama ta neka glavna uloga da djeca zavole prije svega košarku. Montenegro je destinacija o kojoj se u Evropi i svijetu govori. Montenegro All in One. Nedjelja u 18 sati i 5 minuta. Prvi program.